snage, čovjek nudi da popijemo nešto da imamo na snage, ali ne previše, samo koliko treba. Ali zato ćemo mi zazvati Božju pomoć, Božji blagoslov, da imamo snage da se pravo rukujemo. Radostan sam, doista radostan što vidim na vašim licima svi radosni. Što ste se nakon dosta vremena neki opet vidjeli i osvježili mnoga sjećanja i malih svojih dana, ne dozvoljavajući da vam se ukrade mladost vaša na koju imate pravo kao svaki drugi čovjek. Ostanite sjedeći, a mi po običaju ovdje ne možeš ne biti konkurencija, on kao preko potoka, oni znaju bolje pjevati, ali mi se trudimo da je ne utek od nas. Dođi nam Gospode, dođi nam Gospode, dođi nam Gospode, o dođi Gospode, mi te trebamo Gospode, mi te trebamo Gospode, mi te trebamo Gospode, o dođi Gospode. mir nam podaj svoj Gospode, mir nam podaj svoj Gospode, mir nam podaj svoj Gospode, o dođi Gospode. dođi Gospodine, ovdje među svoje vjerne vjernike, kao što si nas pohodio i u svetom susretu, u svetoj misiji, nahranivši naše duše svojom osobnošću i svojom blagom riječju i svojom žrtvenom gozbom. Zašto ti zahvaljujemo i molimo te blagoslovi nas i okupljeno ovoga slova ljubavi, sve blagoslovi i ovo jelo i piće koje krijepe naše tijelo, blagoslovi i sve naše bližnje koji su iz ljubavi prema tebi sve ovo organizirali i pripremili. Providi onima koji nemaju ništa, koji su tužni, koji su bolesni na duši i na tijelu. I daj nam uvijek otvoreno srce za duhovne i tjelesne potrebe naših bližnjih, kako si nas i sam poučio, po Kristu Gospodinu našemu. Presveto srce Isusovo, smiluj nam se. Bezgrešno srce Marijino, budi naše spasenje. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. U slast, dobar tek svima i obradujte se i ja ću pokušati također prinući vašu radost. Hvala dragom Bogu što smo svi ovdje. Hvala dragom Bogu što ste svi došli i potrudili se, a ja sam se molila da se temperature snize pa da možemo duže ostati. Prvenstveno bi se zahvalila domaćinima, ovima ovdje, našim Novakovčanima koji su ustrajali i ostali, koji su svojim trudom i radom svakodnevnim, svakosatnim, ipak toliko od toga više pomogli nego mi koji smo vani. Kako je krenula organizacija i kako je krenulo skupljanje ideja, novaca, bilo je naporno, ali u ovom trenutku želim vas pozdraviti u ime svih onih koji su se doista prijavili da će doći, međutim radi subjektivnih, zdravstvenih, starosnih, svi smo malo stari, zdravstvenih problema, neki nisu mogli doći, pa ja vas pozdravljam u ime ljudi iz Knina, iz Zadra, iz Beča, koji su sudjelovali i pomagali da se ova kapelica obnovi. Jesmo li mogli više? Vjerojatno jesmo. Kako je Gvadjan rekao, župnik, prvenstveno zahvaljujući komaricama, sinovima i kćerima pokojnog Ivice i Ivke smo dobili taj prostor da možemo napraviti kapelu. Mi koji smo prognani, koji nismo mogli ovdje ostati, smo se danas okupili
i slavimo Boga i nadamo se da i za nas mjesto ovdje ima. Hvala vam svima, a sad ću zamoliti Marinku Roso koja je došla iz Švedske. Marinka, da nam kaže nešto. Svima hvala, još jedan puta. Ova inače pjesma. A drugi miljenici tvoji, otac, majka, sestre i braća, prijatelji i rodbina, pod nekim drugim nebom hodaju, isto kao i ti tuguju. Koliko god se trudiš, kao on nećeš biti. I da budeš, oni te neće prihvatiti. Srce tih drugih ljudi ne kuca kao tvoje. Zato ti sve teže pada i osmijeh s lica jenjava. Tvoja će djeca biti bolja, pametnija u svemu, ali morat će se 5 puta više truditi da bi kao njihova djeca postigli. A ti ćeš samo raditi i patiti i čekati. Kada će ljeto doći i kada ćeš na put poći. I kada mile ljude sretneš, srce ti ranjeno malo će zacijeliti, a ti na put opet moraš krenuti. I polako se navikavaš, mijenjaš. Sol ti njihova postaje slana, a šećer sve slađi. Srce hladnije tuče i nikuda te više ne vuče. Nigdje nisi doma skroz, nigdje ne pripadaš ti. Ni tvoje dijete nije više tvoje, drugima pripalo je. I duh se tvoj suši, kao stablo bez korijena, bez vode i zraka, povjetarca i sunca, koje je kao posađeno imalo, dok ga se nije sasvjetlo. Zato s pravom odmirate mnogi svojom mini katedralom zovu. Sa 3 strane tebi puti vodi, mnoga noga pored tebe kroči, vozači te pogledaju ljubko. Ti ih blago podsjećaš na Boga, stvoritelja svega što postoji, i Isusa spasa milosrdnog, da i oni s Bogom računaju i život svoj po njemu ravnaju. Prošlog ljeta za tvog jubileja od misara s raznih strana svijeta, sve vjernike ovdašnjih korijena, donesena odluka je bila da se tvoje provizorno stanje spravi čvrstim za buduće dane i za vjeru mladih pokoljenja koja treba ostati netaknuta. Vjerna djeca vjernih roditelja Novakovića i iz drugih mjesta složno svi su prionili poslu sudjelujući darom ili radom, učvršćujući i obnavljajući tebe za buduća sveta bogoslužja, koja moć će biti proslavljena od sad trajno na crkvenoj zemlji. Zvon tvoga zvona, koga nabavi smo prvi puta našim šorom bruji, od kad u njemu žive katolici, rodnom mjestu mnogi od nas ovdje, kojeg silom protiv svoje volje mora došli zbolju napustiti. Ali ga trajno nosimo u srcu, sad još više kad nam tako blistaš, proslavljajući najsvetija srca, dragi Gospe Isusa Krista. Isu Krste, srcu tvome svetom, obnavljamo i mi zavjet sveti, što ga daše pradjedovi naši. Tebi vjerni ostati do groba, vjernost tebi predat svojoj djeci, da i oni osmisle svoj život, iskazujući trajnu ljubav svoju, srcu tvome i srcu majke tvoje.